Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Iznimno mi je drago biti s tobom, dragi slušatelju, ove riječi koju ti Bog upućuje. Branimir Budinski ovdje. U evanđelju današnjega dana slušamo apostola Mateja kako piše o svom pozivu. Možemo biti sigurni da je ovo vrlo vjerodostojan opis njegova poziva, jer piše sam o sebi u svom 9. poglavlju. I kaže ovo: Isus prolazeći ugleda čovjeka zvanog Matej gdje sjedi u carinarnici. Već ovdje možemo zastati. Isus u carinarnici nije vidio carinika, vidio je čovjeka. Gledaš li ti čovjeka kad vidiš prodavača na kiosku, konobara? Vidiš li čovjeka ili tek osobu koja je zadužena da ti izda dokument, da ti posluži piće? Vi, dragi muškarci, kad vidite ženu na cesti, vidite li osobu, nečiju suprugu, majku? Ili vidite objekt svoje požude, priliku da paseš oči? Kakav je tvoj pogled? Dalje, Matej je sjedio u carinarnici. To znači da se bavio novcem. Kad mi kažemo netko mi je dužan, to može pretpostaviti neki financijski dug ili to da se netko ogriješio o mene u nekoj stvari. Primijetio sam da neki ljudi koji nisu priznali sve svoje grijehe ili nešto skrivaju od Boga, s vremenom upadaju u velike financijske dugove. Ista se podudarnost događa i u biblijskim tekstovima. Financijski dugovi nerijetko su slika moralnih dugova. I Matej se osjećao vječno dužnim, oporezovanim u svojoj savjesti. Oni koji financijski iskorištavaju druge, poput njega, uglavnom imaju osjećaj manje vrijednosti i ne vole sami sebe. Stoga svakoga gledaju vrijednijim od sebe. Odatle njegova želja da ubire porez, to jest način da sebe liši vrijednosti, obezvrjeđuje. U sebi je vidio samo zlo. Pohlepni ljudi uvijek su skloni nepraštanju. Sjetite se Jude Iškariotskog, koji nije priznao grijeh, skrivao je svoju nevjeru prema Isusu, upao u dugove, postao pohlepan u ropstvu novaca i nije znao prostiti kako drugima, tako niti sebi, te se objesio. Međutim, ova carinarnica simbol je Matejeva života, zbog čega je Matej ovaj opis uvrstio u svoje evanđelje, a slijedili su ga i drugi evanđelisti, jer je upravo carinarnica postala mjesto preobrazbe njegovog života. Čim je Isus došao u njegov život, kaže dalje, on usta i pođe za njim. Ustao je, što znači da je prije toga sjedio. Dok Isus, nije došao, nije mogao ništa učiniti. Bio je ukopan na mjestu, paraliziran. Čovjek se u duhovnom životu može kretati samo onda kada je primio Isusa. Eto zašto je tijelovo toliko važna svetkovina. Na tijelovo si, kao i u svakoj svetoj pričesti, Isusu dao priliku da uđe u carinarnicu tvojeg srca u koje te želi preobraziti za nov život. Zašto je Matej imao snage ustati i slijediti Isusa? Kako je uspio napustiti svoj stari način života, prijeći iz paralize u radost? Ma jer je osjetio da ga je netko po prvi put pogledao kao čovjeka. Samo Bog može tako gledati, poštovani slušatelji. U grčkom izvorniku ovog evanđelja nalazimo riječ vidjeti, koja ne znači tek ugledati, percipirati, kako smo mi to preveli, nego biti zadivljen, očarano gledati. Dakle, kada je Isus vidio Mateja, to znači da je Isus postao fasciniran Matejem. Kad je Bog fasciniran tobom, to znači da te gleda s ljubavlju, ne površno, ne kao objekt, kao komad mesa. Samo ako si doživio kako te Bog očarano gleda, koliko te cijeni, ljubi. I onda kada mu iskreno govoriš o najgoroj prljavštini u svom životu, tek onda si spoznao da si čovjek. Kasnije, kad ti netko dođe s najgorim grijehom u svom prljavom životu, nećeš ga osuditi, prezirati i gledati površno. Ne. Tada ćeš biti itekako milosrdan, pun suosjećanja, ljubavi i proizvesti djelo praštanja prema toj osobi. Stoga, na kraju te ostavljam s pitanjem. Jesi li spreman ogoliti se do najsitnijih detalja svoga grijeha, svoje zloće, svojih navika, razmišljanja i cijelog svoga bića pred Isusom?
tek tada on pohađa tvoju carinarnicu i ne dolazi te poniziti, nego podići. Što si iskreniji prema toj činjenici, to više ulaziš u prisan odnos s njime.